Evo, prije svega hvala vam svima što ste došli, iako sam ovu današnju tiskovnu konferenciju zamislio prije svega kao poziv našem članstvu da izađe sutra na izbore i da vama dam određene informacije o tome, moram započeti sa nečim drugim. Noćas su se u Zagrebu pojavili grafiti izuzetno ružnog sadržaja na nekoliko lokacija, ubi žene. To je potpuno neprihvatljivo i takve poruke mi u SDP-u osuđujemo. U vrijeme kada je femicid u porastu, a pravosuđe pokazuje kako mrzi žene, ovakve poruke samo dodatno truju atmosferu u društvu i mislim da treba vrlo jasno ih osuditi i nadam se da će nadležna tijela što prije pronaći počinitelje. Ovakvo ponašanje i postupanje i poruke nisu dobre za društvo. A sada idemo na ono što sam vas pozvao da dođete, a to su naši izbori koji će se održati sutra. Na 267 lokacija diljem Hrvatske, gotovo 22.000 naših članica i članova s pravom glasa, birat će novu predsjednicu ili predsjednika SDP-a. Na ovim izborima imamo 5 kandidatkinja i kandidata za predsjednicu ili predsjednika, imamo 37 za predsjedništvo i 206 za glavni odbor stranke. Sve članice i članovi biraju po načelu jedan član, jedan glas, svaki glas vrijedi isto, a prilikom izbora imamo određene kriterije za predsjedništvo, glavni odbor koji se tiču regionalne zastupljenosti, koji se tiču ravnopravne zastupljenosti spolova i zaštitne kvote za mlađe od 30 godina. Vodstvo stranke koje će biti izabrano sutra u velikom broju, znači glavni odbor i predsjedništvo bit će izabrano sutra, za predsjednicu ili predsjednika vidjet ćemo hoće li biti drugog kruga, ako ga bude bit će za tjedan dana, preuzet će stranku u puno boljem stanju nego što je bila prije 4 godine. SDP je unatoč stvarima koje imam prilike čuti jak. SDP je stranka sa idejama, SDP je stranka sa vizijom i SDP je jedina alternativa Hrvatskoj koja može ovu zemlju promijeniti, poboljšati i učiniti ju onakvom u kakvoj svatko želi živjeti, ostati, doći, vratiti se i ovdje, u sigurnom okruženju, a ne onakvom kako se promovira ovim groznim grafitima, voditi jedan život dostojan čovjeka. Pozivam sve članice i članove da sutra iziđu na izbore. Danas će tijekom dana dobiti SMS poruke gdje će svakome biti naznačeno na kojoj lokaciji glasaju. Glasanje će biti u periodu od 9 do 18 sati, naravno ne na svim biračkim mjestima u isto vrijeme, nije isto da li glasate recimo u Ližnjanu, odakle su u Grbini ili Zagrebu, već je ovdje biračko mjesto i puno više ljudi to dolazi, ali od 9 do 18 je glasanje, a mi očekujemo da će rezultati koji se odnose na izbor predsjednice ili predsjednika biti zbrojeni i organizirani da vam ih predstavimo sutra oko 20 sati. Dobit ćete, ako već niste, poziv. A nakon toga, pošto treba zbrojiti kvote i sve ostalo, kasnije će biti rezultati za predsjedništvo, odnosno glavni odbor, ali uputa je svim biračkim odborima da se prvo prebroje i dojave rezultati za predsjednicu ili predsjednika. Dakle, vidimo se ponovno sutra oko 8 sati navečer.